Dobar dan, draga djeca, dragi roditelji, dobrodošli na Interliber! Tata slikovnica, tata slikovnica, tata slikovnica. Jedan kralj lavova. Dva zeca. Tri medvjeda. Četiri žirafe. Pet čitača knjiga. Šest mačaka. Sedam patuljaka. Osam ptica. Devet bajki. I 10 prstiju koji će prolistati princa brojeva. Kao sve ove knjige. Tata slikovnica, tata slikovnica, tata slikovnica.